Božić je praznik ljubavi i porodice i sada je pravo vrijeme da se svi okupimo i podsjetimo na ove istinske vrijednosti. Porodica mora biti na prvom mjestu jer je to temelj društva u kojem se živi, a i crkve koja se vidi na zemlji. Poručio je na predavanju koje je održano u Petropavlovskom hramu u Bijeljini arhimandrit Stefan Vučković. Dozvolili smo sebi da taj glavni dogmat nekako stavimo na neko drugo mjesto. Ako ko rodi, ne rodi, čak se ih hvali, ljudi koji ne rađaju djece, imaju neku svoju pohvalnu priču o paradama i ponosima, to je već mako malo donekle prosto rečeno, ne slaže se sa zapovješću koju je Bog dao preko proroka Mojsija svima ljudima na ovoj planeti. I zato mislim da to treba popraviti, vratiti se svojim hrišćanskim vrijednostima i sačuvati ono kako je Bog zapovedio, da ne bi se ljudi miješali večne zakone. Božem da će se poremetiti odnos između muže i žene i žene i muže. Znači, to bi trebalo da razumemo baš uoči božićnih praznika. Uloga porodice i njen značaj danas su poremećeni. Porodica, smatram, je ključ ili da kažem stup i tvrđava istine koja se odvija na zemlji, to je porodica. Znači, i to porodica prepočinje prvenstveno božanske porodice, Boga čovjeka Krista, Svete Bogorodice koje rađe spasitelja svijeta, onda to idemo preko ove naše svakodnevnice gdje muž i žena čine zajednicu jednu veliku i strašnu i zove se upravo sveta tajna brak. To nije baš tako jednostavno, jer od to dvoje čeljadi blagodaću Duha Svetoga se rađe novi čovjek. Porodica je nešto što je danas u velikoj krizi. Prema tome, potrebno je i itekako je potrebno da razgovaramo o ovoj temi, da ljudi čuju šta crkva ima da kaže na ove izazove. Ljudi jesu crkva, svi smo mi pozvani da budemo crkva. Ali kada dođemo u Sveti hram, kada čujemo sveštenika, monaha, kako govori o porodici, treba malo da u svom životu preispitamo neke momente i da vidimo na kakvom temelju počiva. Veliki broj vjernika prisustvovao je ovom predavanju. Nakon praznika od mjeseca februara bit će nastavljena predavanja o aktuelnim temama u današnjem društvu.